dead now. Pino, Pino, Zadar, Zadar. Uz pokojnog Krešimira Ćosića, košarkaška legenda koja živi u Zadru je Josip Pino Đerđa. U stvari, to je strast. Kad jednom počnete, nikako da se zaustavite. To je strast, ne? Češa, Đerđa. Ja sam igrao kad sam sebi kupovao papuće, čarape, kompletan dres, plaćao put i tako dalje. Prema tome, sada kad bi meni nešto malo plaćao, zašto ne bih igrao, kad mi je zadovoljstvo bilo i prije i sada. Iako ima sektore sada. Ne možete se normalno ponašati. Ako se smijete, onda ste prepotentni ili prebučni. Ako šutite, uobraženi ste opet. Ako nekako izbjegavate društvo, opet su komentari. Međutim, navikao sam, ne obraćam mnogo, mislim, pažnje na sve to, živim svojim životom i zadovoljan sam svojim. Smisla ima, recimo neko gubi vrijeme na kalendargi po 2-3 sata, 4 sata, neko gubi kartajući, neko pušeći, neko jureći automobilom naokolo, a ja smatram da svatko ima vremena ako želi da se posveti 2 sata, 2,5 sata dnevno sportu. Prema tome ja sam se opredijelio malo za sport i ono ostalo što stignem i tako, sad sam već pomalo i skoro ću ono postati. Čekaj još sinove da odrastu, da završe fakultete i svršila Mara Zavija. Obožavali su ga u Zadru, poštivali u drugim sredinama. Strogi individualac koji se znao podrediti ekipi, pa ekipa nije mogla bez njega. Pino je danas direktor Zadra. Sreli smo se u njegovom omiljenom kafiću. Uvijek zanimljiv. I najvažnije, najbitnije je individualna tehnika. Bez individualne tehnike, znači, tih temeljnih košarkaških znanja ne može se igrati vrhunska košarka. To je prvo i osnovno. Srednjoškolski proces također sa možda nekim modifikacijama i tako dalje. Ovisi kakav je igrač na kom mjestu, kakve su njegove motoričke sposobnosti i na temelju toga bi radio koncept i koncepciju. Da svakog igrača na neki način bih ocijenio i procijenio i ona kaže se ono, mi danas vole govoriti od 1, 2, 3, 4, 5, meni ponekad je to smiješno. Košarkaši moraju znati igrati košarku. Znači, i isto tako je važna individualna taktika kod svakog igrača. I onda to inkorporirati u momčad. I to je čitava mudrost košarkaška. U njegovoj se košarkaškoj igri osjećala jednostavnost, silna borbenost, temperament, koji je i ostale tjerao na aktivnost do entuzijazma. Takav je bio Pino Đerđa. Sada ti je jaka, snažna obrana, svi skaču, trče nešto kao, znate, obrana je fantastična i tako dalje. Prije se kao tobože nije igrala obrana. To je pomalo smiješno govoriti o tome. Zašto? Zato što imate jedan segment košarkaški, da uzmete kao primjer. Sloboda bacanja, uvijek u istog daljinost, onda i sada. Promjer obruća uvijek jednak i kad šutirate slobodno bacanje, kad pucate. Kakva se obrana tamo igra? Nema obrane. A danas momčadi imaju između 50% šuta, 60% šuta i slobodnih bacanja. A prije svi veliki vrhunski igrači i momčadi su šutirali iznad 80%. Prema to jedan segment samo da pokazuje to apsurdno i glupo govorite o tome. Ili znaš igrati košarku, ili ne znaš igrati košarku. Znao je igrati košarku i dan danas zagovara svoju košarkašku filozofiju. Ili znaš i možeš, ili ne znaš i ne možeš. Svjetsko prvenstvo u Rio de Janeiro gdje smo postali drugi u svijetu, gdje smo prvi put u povijesti pobjedili SSSR tada i Sjedinjene Američke Države. Znači, i osvojili smo srebrnu medalju.
A ostalo ono mu kaže 65. godine kada je zadalo svoj prvi naslov prvaka, pa onda opet 67. pa 68. pa onda sam otišao kao trener 68. u kolovozu u Italiju Gorizia i tamo sam vodio gorizijsku momčad, drugu ligašku momčad koju sam promovirao u prvu ligu. I to je prvi put u povijesti da je jedna provincijska momčad ušla u prvo talijansko nacionalno prvenstvo. Mislim, onda opet 74. kad su prvaci Jugoslavije, pa 75. prvaci Jugoslavije. Znači, to su dani koje se moraš prisjećati, jer su to dani kada smo igrali sjajno, fenomenalno i mi smo igrali jednu dobru, atraktivnu, spektakularnu košarku koja je plijenila. I zato su ljudi voljeli košarku i zavoljeli košarku, baš zbog toga. I ti znaš isto tako kada si prenosio, da gdje god je košarka klub Zadar došao, u bilo koji grad jugoslavenski, da se nas predstavljao kao košarkašku atrakciju. Zato što smo mi bili u to vrijeme već avangarda, drugačije smo imali filozofiju košarkašku i trenažni proces. Oni su poslije drugi nas imitirali. Bio je i selektor reprezentacije. Živio je košarku u njeno zlatno doba. Uputili smo se prema staroj košarkaškoj tvrđavi Jazine. Mi smo u vrijeme, kad je Zadar osvajao naslov prvaka, jugoslavenska reprezentacija bila prvak svijeta i vicešampion svijeta. To ima veliku težinu kada je Zadar osvajao naslov prvaka države. Jer meni je smiješno kad vi sada kažete pa i Albanija ima prvake do prvaka. Ali koja je to tamo košarka? Na nuli. Prema tome, to su, rekao bih na neki način, ocjene, uzajamna veze i ocjene i procjene da ste visoko kvalitetnu košarku igrali. Krenuli smo svi zajedno. Tu veče Zadrani su igrali protiv Francuza. U dvoranu ulazi posljednji. Uputili smo se prema klupi Zadra. Ne, to nije dobro. Tamo je Aco Petrović. Sudarila bi se dva ista temperamenta. Jedan od njih je iza rešetaka. Ovdje uvijek gleda utakmice u društvu policajaca. Što dalje od parketa? Previše bi se uzbuđivao. Prošeće hodnicima kluba, tu su njegove uspomene. Prekrasne, bogate, raskošne. Fino legenda.